veliko. Novi SUV Gazda. Renault je u Hrvatsku dovezao najveći SUV u ponudi. Zabavno. Iduće godine bit ćemo milijunaši. Provozali smo automobil iz legendarnih mučki. I snažno. Koji je najprodavaniji auto za super bogataša? Odgovor je njemački Britanac. U emisiji koja juri 100 na sat. Bez kočnica. U subotu prije podne na Novoj TV.